radio vrtiće da bi se desio skupu djecu, da će naravno... Dan, ja sam Dunja Jeleč, koordinatorica sam inicijative Dječje i budućnost. Okupili smo se danas na temu prenamjene mjesnih odbora u dječje vrtiće. Sada ću propustiti riječ gospođi Miri Božić. Hvala puno. Dobar dan i lijep pozdrav svima. Počašćena sam što sam danas ovdje, mada smo očekivali da će biti više sudionika, ali ne smeta. Tema je vrlo važna i ja ću predstaviti sebe kao članicu Vijeća gradske četvrti Donja Dubrava. S druge strane, član predsjednice sa glavnog odbora stranke 365, stranke rada i solidarnosti u gradu Zagrebu. I naravno, dugogodišnja ravnateljica u dječjim vrtićima, skoro 48 godina, puno, ali iskustva i previše. Prvo moram reći što se Vijeća gradske četvrti ovu odluku gradske vlasti o ukidanju mjere roditelje odgajatelje nismo prihvatili dobro i moram reći da većina članova, a mi smo na vlasti u Donjoj Dubravi, kako to popularno kažu i naši velikodostojnici u gradu Zagrebu, mada vlast znači više od toga. Dakle, preuzeli smo ulogu i dužnost koju su nam dali i povjerili naši građani. Mi smo na vijeću donijeli većinom glasova protiv odluke o ukidanju mjere roditelja odgajatelja. Danas sam slušala preskonferenciju do gradonačelnice i ne mogu se složiti s njezinom tvrdnjom da će grad Zagreb za takvu prenamjenu prostora u tih desetak ili više mjesnih odbora izdvojiti 25 milijuna kuna. Mislim da je to previše i da o tome odluku ne može donijeti jedna osoba, da o tome odluku treba doći Skupština grada Zagreba, odnosno naši zastupnici. Donijeli zakonsku odluku u kojima je preko maila obavijestio predsjednike Vijeća gradskih četvrti. Mi prošle godine imamo 2000 djece koja nisu upisana u vrtiće. Ove godine imamo 6000 nove djece od roditelja odgojitelja i 3000 djece koje čekaju upis. To je 11000 djece koje se trebaju smjestiti u vrtiće, to jest mjesne odbore. A kapaciteti mjesnih odbora, kako oni navode, je 500 djece. Danas iz dva razloga. Prvi razlog je naravno što podržavam kao neovisni zastupnik u gradskoj skupštini inicijativu i sve inicijative koje se bore protiv ove mjere ukidanja statusa roditelja odgajatelj. A druga stvar o kojoj je više govorila gospođa Mira, međutim, druga stvar koja je po meni jako važna, važno je da ljudi postanu svjesni, evo sad gotovo nakon godinu dana, koga su izabrali na vlast u gradu Zagrebu. To je demokracija. I to je tako. Međutim, pred nama su još tri godine koje valja izdržati, ali trebalo bi jako voditi računa o tome kome će ljudi ukazati povjerenje na tim sljedećim izborima. Ja sam imao zadovoljstvo biti u drugom krugu sa gospodinom Tomaševićem i sve što sam rekao i što sam najavio da će gospodin Tomašević napraviti, nažalost se obistinilo. Kad pogledate zadnjih godinu dana, vidite u stvari da je to čovjek koji se u stvari ne snalazi baš najbolje. Bez obzira koliko je pregovarao bivšem pokojnom gradonačelniku, u dosta stvari se ponaša identično kao i on. I u ovoj situaciji se koristi određenim vatrogasnim mjerama, jer čemu gradu od 800.000 stanovnika nekakva nužna prenamjena mjesnih odbora u dječje vrtiće, jer ne zadovoljavaju niti zdravstvene, niti pedagoške, niti bilo koje druge namjene koje su potrebne kad su vrtići u pitanju. Ali ono što je možda najzanimljivije je da gospodin Tomašević jednostavno ne zna računati. On nije čovjek koji dolazi iz realnog sektora, on je čovjek koji dolazi iz sektora kada se vozaš biciklom, putuješ po svijetu i uzimaš novce od različitih fondova, uključujući i fondove grada Zagreba. On i njegova ekipa su, što sam ja naglašavao u prošlim izborima, pobrstili nekih 700-800 milijuna kuna u zadnjih 5-6 godina i u tome su vješti. Značilo da kad bi sad došla neka sljedeća vlada, recimo ukine svim ovim ljudima ono što su ugovorili preko APN-a, pa im rate za kredit povećaju za 2-3 tisuće. Dakle, to nitko ne radi, stečena prava se poštuju, trebali su te ljude pustiti još par godina unutar mjere i za to vrijeme se pripremati, povećavati vrtičke kapacitete da bi mogli funkcionirati. Sad gavaju ovakvim nevjerojatnim rješenjima, bit će ih još,
a mi smo tu, ne možemo utjecati, nemamo dovoljno ruku da možemo utjecati da se ta nekompetentna i bezobrazna vlast smijeni već sada, ali možemo dolaziti u gradske kvartove, u gradske četvrti i preko vas novinara apelirati na građane da ovakve greške više ne ponavljaju.